Ivan Maljković. Zašto ne volim proljeće? O proljeću svi pišu kao o najljepšem godišnjem dobu. Kao sve se budi, vraćaju se ptice, cvatu vjesnici proljeća, otapa se snijeg. Ja proljeće ne volim. Reći ću vam i zašto. Ali prije toga moram reći da me u proljeće ipak raduje jedna stvar. Istina je da sunce u to vrijeme češće sja. I upravo zato mi kosa djevojčice, koja mi se najviše sviđa, tada izgleda još ljepše. A i oči nekako postanu još svjetlije i dublje. I kao da su drugačije. Ne znam. Mogao bih u proljeće Anicu gledati satima. Evo, naši dječaka koji ne vole proljeće. Ona proljeće, ona je veća, on je manja. Tako izgleda, da. Ovo je već počelo proljeće dok je zima završila. Ali i tu završava sve što mi je lijepo u proljeće. A evo i zašto. Moja je prabaka u domu za starije osobe. Ona ne čuje gotovo ništa. Slabo i vidi. Ali mi je jako volimo i idemo k njoj svaki vikend. Djed i baka idu obavezno, a mama i tata kad stignu. Kad idu djed i baka, ja moram ići s njima. I evo, to je taj dom gdje je prabaka i baka i djed koji su došli. A gle, to je neko sagradio kućicu za ptice. Eto, daj kućica za ptice. Inače, moj djed je učitelj u mirovini i stalno ima potrebu sve oko sebe poučavati. Dok reže kruh, ispriča kako se kruh spravlja. Dok kosi travu, priča o nekoj fotosintezi. Dok pere auto, priča na kojem principu radi motor. Evo, to je djed koji voli sve poučiti. Djed voli djecu, pa kad idemo u posjet prabaki, on rado povede mog prijatelja Nenada da mi ne bude dosadno i da ima još više djece za poučavanje. A mi znamo što nas onda čeka. Nenad odmah odglumi da mu je zlo, a ja da kasnim s knjigom koju čitam za lektiru, pa kao moram čitati tijekom vožnje. Evo, tu je ta vožnja. Ali ništa nam to ne vrijedi. Čim na putu do doma za starije osobe stignemo do šume, djed zaustavi auto i unatoč našim prosvjedima potjera nas van. Moramo, kaže, nabrati cvijeća za baku. Mi to ne volimo iz više razloga. Kao prvo, zaprljamo cipele. Kao drugo, Nenad se boji vukova. A što je najgore, ne smijemo brati bilo koje cvijeće. Na primjer, djed ne da da se beru ciklame i visibabe jer su zaštićene zakonom. A kaže da se ne smije brati ni runolist koji onako ne raste u šumi. Nenadova i moja muka se nastavljaju kada dođemo do jedinog cvijeća koje smijemo brati, a to su cica mace. Evo Nenad i dječak koji se boji vuka i tu su cica mace. A šta je ovo? To je ovaj dječak o kojem pričamo. Ne znamo kako se zove, nije rekao. Čekaj malo, je ovo njegova prabaka? Ne volimo ih jer se moramo penjeti na drvo pa zaprljamo hlače, a i ruke dok jedan drugog pridržavamo. Onda se tako blatni vratimo u auto. Djedu ne smeta što mu sve zaprljamo jer kaže da mnogo više smo naučili o poznavanju prirode nego što će koštati čišćenje. Ali na kraju, kad prabaki damo cica mace, nekako mi ta muka bude manja kad vidim kako gladi njihovo meko krzno. Evo ih, tu su oni penju na drvo i tu ipak su baki dali cica mace. Prabaki. Ona ne može u šumu. Ne može vidjeti cvijeće i sunce. Pomislim da su joj jedino proljeće ove cica mace koje donesem u sobu i koje može osjetiti jedino prstima. Pa onda odlučim da više neću ne voljeti proljeće. Jer proljeće nije blatna šuma, prljave hlače i zaštićeno cvijeće.
Proljeće može biti i osmijeh na licu moje prabake. Evo, tu su došli u prabakinu sobu. Donijeli su joj nešto. I cica Mace. Zašto baka nosi? Evo, donijeli su baki sat, prabaki da bude ljepša u sobi. Čiča Miča, Ne, gotova je priča. A Evo, ovo opet. ovo kad su se vratili kod bake i djeda.